Bivši američki predsjednik Donald Trump saopštio da će u ponedjeljak objaviti izvještaj o izbornoj prevari koja se dogodila u saveznoj državi Georgija 2020. godine. Veliki, složen, detaljan i neoboriv izvještaj o prevari na predsjedničkim izborima koja se dogodila u Georgiji će uskoro biti završen i ja ću ga predstaviti na velikoj konferenciji za medije u ponedjeljak u 11 časova u Bedminsteru u New Jerseyu, objavio Trump na svojoj društvenoj mreži Truth Social. Dodao je da sve optužbe protiv njega i drugih treba da budu povučene. Velika porota u američkoj saveznoj državi Georgija podigla je u ponedjeljak optužnicu protiv Trumpa zbog pokušaja da poništi svoj poraz od demokrate Josefa Bidena na predsjedničkim izborima 2020. godine. To je četvrta krivična prijava protiv Trumpa i druga koja ga tereti da je pokušao da promijeni rezultate glasanja 2020. godine. Reagujući na podizanje još jedne optužnice protiv njega, bivši predsjednik SAD-a rekao da je reč o politički motivisanim i namještenim optužbama.